S posljednjeg Project Management Awardsa 2018. godine titulu najboljeg mladog voditelja odnijela je naša draga Ana Kožul, koja će nam u nastavku reći nešto više informacija o tome kako je to biti voditeljica projekata u današnje vrijeme. Pozdrav draga Ana, dobro nam došla. Evo za početak zamolila bih te da nam se predstaviš, da kažeš malo tko si, odakle dolaziš, u kojoj industriji se krećeš, koji su ti nekakvi životni hobiji ili eventualno planovi za budućnost. Hvala ti. Dobro, ja sam Ana, inače sam iz Iloka. U Zagreb sam se doselila prije otprilike 11 godina kad sam zapravo započela sa studiranjem. Studirala sam komparativnu književnost i muzeologiju i upravljanje baštinom na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. I od 2015. sam zaposlena u nakladničkoj kući Fraktura kao producentica Festivala svjetske književnosti i voditeljica projekata. Zanima me, s obzirom da se krećeš u domeni književnosti, kako se osjećaš s obzirom da se tvoj intervju odvija u kući Šenova, što je također jedan od naših poznatih književnika? Pa zanimljiva je to poveznica, posebno s obzirom da projektni menadžment još nije toliko zapravo razvijen u kulturi i jako je zanimljivo onda napraviti jednu takvu vezu između zapravo baštine, književnosti i recimo ne tako zapravo nove branše, nego jednostavno novog načina gledanja na bilo kakav događaj ili na projekt. S obzirom da si voditelj projekta Festival svjetske književnosti, mene zanima kako ti zapravo raspodjeljuješ uloge u svom timu, koliko taj projekt generalno traje i kako se suočavaš s problemima na koje nailaziš. Imaš li ih zapravo uopće u tom projektu? Pa naš tim je, kako radimo u nakladničkoj kući, naš tim je zapravo dosta mali, čini ga 5 do 8 ljudi. I kako je svaka osoba zaposlena u zapravo jednom odjelu, raspodjela odgovornosti nekako dolazi sama po sebi. I svaki član tima već u početku zna što je njegov zadatak i koje su njegove odgovornosti, pa nema neke posebne raspodjele. Ono što je zapravo zanimljivo da sve probleme na koje naiđemo zapravo rješavamo skupa na zajedničkom sastanku, tako da nekako sagledamo taj problem iz različitih perspektiva i nađemo najbolje moguće rješenje. Ako su u pitanju neki jednostavniji problemi, to se rješavamo direktor festivala i ja zapravo međusobno, pa pronalazimo nekako najbolje rješenje za naš projekt. Koliko festival traje? Festival traje 7 dana i odvija se u Zagrebu i Splitu. Početkom rujna. Počinje početkom rujna i s otvorenjem obično u nedjelju do iduće subote. A koliko recimo traje priprema za jedan takav festival? Gotovo godinu dana. Znači čim završimo sa festivalom jedne godine, krećemo u pripremu za novi koji će se održati iduće. Festival svjetske književnosti održava se u Zagrebu i unazad 4 godine i u Splitu. Traje 7 dana i na njemu sudjeluje više od 100 pisaca i spisateljica, umjetnika, glazbenika i književnih kritičara iz cijeloga svijeta. Festival se održao se ove godine u Hrvatskom glazbenom zavodu, a prethodnih godina u Kinu Europa i ZKM-u. U Splitu se održava u Gradskoj knjižnici Marka Marulića i u Zagrebu još na nekoliko lokacija koje svake godine mijenjamo. Izuzev Festivala svjetske književnosti, da li postoje možda još neki projekti nad kojemu sudjeluješ? Jesi li tamo isto voditelj projekata ili član projektnog tima? Imaš li možda ovako otprilike mi reći koji su to projekti, koje su bile tvoje uloge tamo i jesi li se na takvim projektima imala priliku umrežiti sa drugim ljudima iz project managementa u Hrvatskoj? Pa unutar naše nakladničke kuće sudjelujem još na nizu manjih projekata kao što su organizacija izložbi, organizacija književnih promocija, okruglih stolova i sličnih književnih događanja. Van nakladničke kuće sudjelovala sam na organizaciji Project Management Workshopa u organizaciji Young Crew i na projektu koji se bavi otvaranjem
weba za manje knjižnice koje još nemaju svoju web stranicu, a to sam radila u suradnji odnosno projekt je vodila Nacionalna i sveučilišna knjižnica u Zagrebu. Jesi bila zadovoljna radom na Project Management Workshopu? Yes. U organizaciji Jankruva? Da. Ili imaš možda nekakvih zanimljivih događaja za prepričati? Nisam umrežena, odnosno ne poznam dovoljno ljudi iz područja projektnog menadžmenta, barem ne u onolikoj mjeri koliko bih htjela. Međutim, kroz cijeli ovaj proces Project Management Awardsa sam upoznala jako puno ljudi i s nekoliko njih sam još uvijek u kontaktu. Bilo je zanimljivo zapravo vidjeti kako oni rješavaju svoje probleme, na koji način oni vode projekte, koje su njihove metodologije, koje alate i tehnike koriste i usporediti to eventualno s onim što koristimo mi u kulturi. Naša branša je dosta specifična, pa je onda s tim recimo puno manje je razvijena ta svijest o pravilnom vođenju projekata u kulturi nego u recimo software developmentu. Mene zanima također kakvo je tvoje viđenje project managementa u Hrvatskoj? Smatraš li da on primjenjuje u svim industrijama te da li je dovoljno razvijen kao takav na našim prostorima? Pa iskreno ne osjećam se zapravo da sam dovoljno dugo u području da bi znala odgovoriti točno zapravo na to pitanje. Međutim, ono što mi se čini od kad sam zapravo sama počela upoznavat zapravo druge voditelje projekata i načine vođenja projekata je to da se on razvija svakako i to vrlo brzo. Raste ta svijest o potrebi poznavanja metodologija i alata i tehnika koje se koriste. U Hrvatskoj nisam sasvim sigurna je li dovoljno razvijen jer nemam neko iskustvo s kojim bi to mogla usporediti recimo na međunarodnoj razini. Da li smatraš da je project management primjenjiv u svim industrijama? Smatram da je, odnosno da barem svaka industrija može izvući nešto iz tog korpusa što čini project management, odnosno da može iskoristiti pojedine alate, pojedine tehnike, neku od metodologija koje postoje da bi se čim bolje vodili projekti u industrijama u kojima ljudi djeluju. Možda nisu sve metode najbolje za svaku industriju, međutim svatko od nas iz različitih industrija uvijek može izabrati nešto što će najbolje odgovarati i što će biti najkorisnije za naš projekt. Hvala ti puno. Također, zanima me da li ti imaš neki savjet za ljude koji se tek počinju baviti project managementom? Znači neke stvari na koje je ključno pripaziti, s kojima će se u svakom slučaju susresti. Mislim, zapravo ti najbolje znaš koji su tu. Pa moj jedan savjet bio bi zapravo da čim više istraže područje, da puno čitaju, da se povezuju s ljudima koji su u sličnim ili čak i različitim industrijama, da čuju druga iskustva, druge savjete ljudi koji su možda iskusniji od njih i svakako da čim više prakticiraju sve moguće alati i tehnike koje postoje i da jednostavno budu ustrajani u tome da postanu što bolji voditelji projekata i da projekt koji oni vodi bude najuspješniji mogući. Za kraj, koliko dugo se ti baviš projekt managementom? Projektnim menadžmentom se sad bavim već 4 godine, znači od kad sam zapravo zaposlena u Frakturi i nadam se da ću se baviti još neko vrijeme sigurno. Smatraš li da imaš još prostora za razvoj? Definitivno, da. I to je još jako puno prostora i voljela bi raditi u nekim drugim industrijama gdje bi možda upoznala druge načine vođenja projekata i surađivala s ljudima koji imaju drugačije iskustva i različita znanja. Ana, hvala ti puno na sudjelovanju. Hvala tebi.